predsjednice. Fond solidarnosti osnovan je da se pomogne u slučaju elementarnih katastrofa većih razmjera i pokaže prije svega solidarnost regija i zemalja u Europi. Ove izmjene omogućit će brže i jednostavnije korištenje sredstava, a posebice će tom pridonijeti i mogućnost korištenja predujma, jer brza pomoć je dvostruka pomoć. Republika Hrvatska je ove godine, kao i 3 puta u statusu zemlje kandidata, aplicirala na sredstva fonda kako bi se ublažile ogromne štete nastale uslijed snijega i ledene kiše u Gorskom kotaru, središnjem dijelu zemlje pokrivenom šumama. Ova šteta značajno prelazi 0,6% bruto nacionalnog dohotka, pa je Hrvatska samostalno predala službenu prijavu fondu. Fond će očito imati sve veću ulogu, prvenstveno zbog sve češćih klimatskih ekstrema u Europi, pa bi se u sljedećem sazivu Parlamenta trebalo više poraditi na obvezama i kriterijima za poduzimanje mjera za sprječavanje najtežih posljedica, barem onih predvidivih katastrofa. Hvala.